Dragi gledalci, svjedoci smo sve većeg broja sudskih procesa. Na tim sudskim procesima pojavljuju se svjedoci. Oni su problem. Dragi gledalci, večeras samo za vas u emisiji Neobična zanimanja imamo rješenje problema svjedoka. Imamo zastrašivača svjedoka. Večeras sa vama je gospodin Spori Pravdić, pravi zastrašivač svjedoka. Gospodine Spori, da li vam je nešto Vlado Pravdić iz Bijelog dugmeta u rodu? Pa ja sa Vladom imam jako dobre odnose. U stvari, mogao bih kažem da je Vlada moj glavni konzument. Da. I na naše obostrano zadovoljstvo, pravda na taj način bude jako često zadovoljena. Da, zadovoljni su i Vlada i pravda, a i mi. A gospodine Pravdić, koje su to metode koje vi koristite u zastrašivanju svjedoka? Pa vidite, danas je glavno sredstvo komunikacije telefon. I ja jako volim telefone i koristim se kako starim telefonima, onim sa žicom, također bežične telefone. Koristim mobitel isto, da. A postoji li neka metoda koju možda vi više volite od mobitela? Pa ja u stvari jako volim anonimna pisma. Pisma? Pa zar to nije izašlo iz mode? Pa ja sam jako osjećajan čovjek i onda volim zato što pisma dodirnu čovjeka. A šta ukoliko pisma ne dodirnu čovjeka? Obično pisma dotaknu čovjeka. Gospodine, jedno pitanje koje bi možda omladinu najviše interesovalo. Da li se od tog poziva može živjeti? Pa uvijek ima za potrošačku korpu. Da li možete večeras ekskluzivno za naše gledaoce da nam pokažete jednu od metoda koje koristite za zastrašivanje svjedoka? Ja radije to ne bih. Pa možda samo jednu malu metodicu. Mislim da to... Pa samo malo. Pazite, postoje neke profesionalne tajne... Pa možda da nam otkrijete jednu tajnu, samo malo. Znate ipak pred kamerama... Pa molim vas, gospodine Pravdić, za naše gledalce, molim vas. Udarili ste bakicu na pješačkom prelazu i sad morate u zatvor. Vama ne treba advokat, vama treba... Zastrašivač svjedoka. Neugodan događaj za vas pretvara se u noćnu moru za slučajnog svjedoka. 100% učinak zastrašivanja uz 5-godišnju garanciju. Zastrašivač svjedoka. Koristimo samo provjerena oruđa i ekološki prihvatljive materijale, a prilikom zastrašivanja nije povrijeđena niti jedna životinja. Posebna ponuda. Po cijeni za jednog svjedoka gratis zastrašujemo i dodatnu osobu po izboru. Zastrašivač svjedoka čeka vaš poziv. Ne bojte se pravde, neka se pravda boji vas.